Kad dobijete to priznanje, pogotovo što je došlo od čitatelja Slobodne Dalmacije i od njihovog žirija, stvarno morate biti zadovoljni i onda sigurno znate da vam je godina bila uspješna. Mi smo u 22. osvojili 3 trofeja i stvarno smo s time presretni, znači osvojili smo prvenstvo, kup i super kup, tako da ono što se kaže, moglo je bolje, ali da Bog da bilo tako i u 23. Ovo priznanje nam je stiglo u pravo vrijeme. Isto tako, moramo se pohvaliti, smo 23. već krenuli sa jednim trofejem, a to su juniori koji su osvojili prvenstvo Hrvatske i na to smo isto najponosniji, jer to je nam je garancija za buduće igrače koji će se pridružiti prvoj momčadi i osvajati trofeje.